Pozdrav svima i drago nam je da se ponovo vidimo. Danas vam želimo pokazati moćno prirodno gnojivo koje možete sami napraviti kod kuće i njime prihraniti svoje biljke rajčice, paprika i krastavaca, za brži rast, jači korijen, jake i zdrave listove, masu kvalitetnih cvjetova, a poslije za duplo više zdravih i kvalitetnih plodova i veliku otpornost na sve štetnike. Bliži se ljeto i biljke se uveliko pripremaju za plodonošenje. Biljkama će sada biti potrebno mnogo hranjivih materija, čiji nedostatak može usporiti njihov rast i razvoj, pa im je potrebno kontinuirano dodavati prihrane, da bi ostale snažne i zdrave. Veoma važno im je obezbijediti mnogo dodatne hrane, koja će im dati što više potrebnih nutrijenata, da što bolje iznesu sezonu i za što više zelenih listova, masu zdravih plodnih cvjetova, što bolje plodonošenje i što veću otpornost na sve štetnike. Da bi stabljika bila jaka, listovi zeleni, a plodovi jaki i sočni, vaše povrće treba mnogo nutrijenata, koje će uzeti iz zemlje, stoga je veoma važno kontinuirano obogaćivati zemljište, da biste imali što zdravije i što kvalitetnije povrće. Vođeni rezultatima od prošlih sezona, ovo prirodno đubrivo pripremamo svake sezone i dodajemo ga svom povrću 2 puta u sezoni i veoma smo zadovoljni postignutim rezultatima, stoga ga toplo preporučujemo i vama. Paprika je cijenjena zbog visokog sadržaja vitamina, posebno vitamina C, zatim šećera, bjelančevina, mineralnih soli. Veliki je potrošač vode, pa ju je potrebno što više zalivati zbog slabo razvijenog usisnog sistema korijena. Svi volimo ovo povrće i želimo ga imati što više i što duže tokom sezone. Potrebna joj je briga više nego ostalom povrću, pa ju trebamo što češće navodnjavati i dodati joj sve neophodne vitamine i minerale. Kako bi biljke paprike bile bujne, lijepih listova, a kasnije sa mnogo cvjetova i plodova, moraju se lijepo njegovati i dodatno prihranjivati. Rajčica je takva biljka koja iz zemlje izvuče svu energiju i sve minerale, ali nam zato daje najsočnije plodove. Kako bi nastavile svoj rast i razvoj, važno je rajčicama također dodavati i prihranu, da bi bile što zdravije i što kvalitetnije. Svaki vrtlar ima svoju omiljenu prihranu za rajčice, paprike i krastavce, ali prijedlog je da se koristi ono koje je bogato sa dušikom, fosforom i kalijem, ali također i ono bogato kalcijem i magnezijem. Plod krastavca sadrži veliku količinu vode, čak 96%, tako da je on veliki potrošač vode i zahtijeva obilno zalijevanje. Pored toga potrebno mu je i dosta minerala da bi dao obilje plodova. Svi volimo ovo povrće i želimo ga imati što više i duže tokom sezone. Napišite nam u komentaru odakle nas gledate i pratite i kako ste zadovoljni dosadašnjim sadržajem na kanalu i ne zaboravite zapratiti kanal kao znak podrške. Hvala! A sada krenimo sa pripremom ovog prirodnog gnojiva, vrlo lako se priprema i svako to može napraviti. U veću posudu dodajte 1 litar surutke. Surutka daje bjelančevine i mliječnu kiselinu, podržava korisne bakterije u zemlji. Korisna je za prihranu bilja te kao fungicid i insekticid. Veoma je korisna u zaštiti paradajza od plamenjače, ali i patliđana, paprike, krastavaca, tikvica, vinove loze i nekih voćnih kultura. Veoma dobro se pokazala kao đubrivo za krastavce, vinovu lozu, tikvice i paradajze. Nakon toga, dodajte i 1 litar mlijeka. Mlijeko sadrži kalij, kalcij, sumpor, fosfor, magnezij, bakar, mangan, željezo i druge elemente.
Hranjive tvari u mlijeku su savršeno izbalansirane i omogućavaju biljkama optimalan rast i poboljšavaju imunitet. U mlijeko ćemo dodati 3 kašike suhog kvasca i 1 kašiku šećera. Sve ćemo dobro promiješati i ostaviti smjesu da odstoji pola sata do sat. Kvasac sadrži B vitamine, minerale i druge korisne sastojke poput hormona auksina koji pojačava rast i snagu biljke. Dodavanjem kvasca u zemlju povećava se koncentracija azota i fosfora, te biljke brže rastu i zdravije izgledaju, daju mnoštvo cvjetova, a kasnije i mnogo kvalitetnih plodova. Šećer je važan kao prihrana, ali umjereno, jer kad se doda u zemlju razdvaja se na fruktozu i glukozu. Glukoza je snažan izvor vitalnosti za biljke, kao i građevinski materijal poput proteina za ljude. Važan uvjet za asimilaciju šećera je prisutnost ugljičnog dioksida u tlu, a tu će nam pomoći kvasac. Nastavimo sa daljom pripremom. Sada pripremite 2 kante za zalijevanje sa 4 litra vode u njima, dodajte pol litar dobivene smjese u svaku i još jednom promiješajte. Smjesa je sada spremna, možemo krenuti sa zalijevanjem naših biljaka. Bitno je napomenuti da ovu smjesu čim napravite i potrošite ju, jer dužim stojanjem smjesa gubi svoje benefite, tako da je najbolje odmah ju utrošiti. Dakle, ako smjesa stoji predugo, može početi da se kvari, pa je preporučljivo koristiti je svježu da bi se maksimalno iskoristila njena nutritivna svojstva. Dovoljno je oko 150 do 250 ml smjese dodati svakoj biljci. Ovom smjesom možete zalijevati vaše povrće 3 puta u sezoni, za vrijeme presađivanja, masivnog cvjetanja i za vrijeme obilnog plodonošenja. Od lako dostupnih sastojaka koje svi vjerovatno imate u svojoj kuhinji, i nešto vode napravite ovu magičnu smjesu i vaša bašta može da procvjeta kao nikada do sad. Ovo je jednostavan, jeftin i vrlo učinkovit metod da se povrće gaji na zdrav i održiv način. Svaka kap ovog rastvora je poput čarolije za tvoje povrće, eksplozija rasta je zagarantovana. Pobrinite se da biljke ne zalijevate tokom vrućih razdoblja, te ovaj postupak ostavite za večernje ili jutarnje sate, kada se zemlja ohladi. Ako želiš povrće koje raste bujno, zdravo i brzo, zaboravi skupa vještačka đubriva i hemijske preparate, priroda ti već nudi sve što ti treba, i to u najjednostavnijem obliku. Dodaj već danas zaobilje kvalitetnih i zdravih plodova. Zalij povrće ovom zlatnom tečnošću i gledaj kako biljke bukvalno dišu, šire listove i rastu kao iz vode, ali uz zdravu snagu prirode, ne troši novac na hemiju. Napravi ovu smjesu, dodaj ju svom povrću, zalij ljubavlju i neka tvoje povrće pokaže šta znači prirodna moć. Ako koristiš ovu smjesu umjereno kao prihranu za svoje povrće, sigurno ćeš primijetiti brži rast, zdravije lišće i veću otpornost na stresne uslove i sve štetnike. Sigurni smo da ćete nakon samo nekoliko dana primijetiti bolji izgled vašeg povrća. Boja povrća će biti modro zelena, otpornost na štetnike velika, a urod će biti duplo veći nego ste imali do sada. Toliko za ovaj put. Ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima.
Podijelite video sa prijateljima i pogledajte također i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo.